Hrvatsku općenito, poglavito u Slavoniji i sami, evo sad smo upravo se s kolegija pustili, znači ogromni problemi i vrlo često i ogromni gubici, poglavito kad su u pitanju rokovi i EU sredstva koje onda gubite, zato što građevinska operativa nije u stanju odraditi svoj dio posla onako kako je dogovoreno, ugovoreno, a ne možete to pravno kompenzirati jer jednostavno su ti mehanizmi zaštite toliko jaki da tu su posljedice zanemarive za izvođača radova. S druge strane, naravno, to je temeljni dio problema, ali bude vrlo često i to projektne dokumentacije, određenih pogrešaka što otežava stvar, ali ovo je glavnina i gro problema. U ovom negativnom dijelu, pozitivni dio cijele ove priče, zašto smo inzistirali, uporno inzistiramo i pozivamo predstavnike stanara i stanare u višestambenim objektima da se javljaju na ove natječaje energetske učinkovitosti, jer kako smo već više puta ponavljali, uz velika sredstva s kojima Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancira zapravo te radove, dolazi do iznimnih promjena i ušteda potrošnji sredstava za režijske troškove stanovanja, odnosno poglavito za topličku energiju koja je ovdje najbitnija i najveći izdatak.